Dosadašnji gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović izjavio je da je prihvatio mandat poslanika u Narodnoj skupštini Srpske i da će vršilac dužnosti do raspisivanja izbora za prvog čovjeka grada biti njegov dosadašnji zamjenik Bojan Ivanović. To praktično znači da je danas posljednji moj radni dan u gradskoj upravi u Zvorniku. Ovo je bila teška odluka, mnogo noći je uzela. Besani, mnogo razgovora sa mojim najbližim saradnicima, a onda zadnjih nekoliko dana ostalo na meni da ja to želio bih se zahvaliti svim onima što su bili sve ove godine sa mnom, što su davali svoj doprinos i mom radu i radu kompletne gradske uprave. Hvala svim mojim biračima koji su bili uz mene sve ove godine. Stevanović kaže da on i dalje ostaje u političkom životu Zvornika. Dio moje energije životne uvijek će biti usmjeren ka stvaranju boljih uslova za život u ovom gradu i stvaranju boljeg ambijenta za život u ovom gradu. Govoreći o zamjeniku gradonačelnika Bojanu Ivanoviću, Stevanović je rekao da ostavlja saradnike koji su spremni da preuzmu ulogu vođenja grada. Oni će obavljati dužnost gradonačelnika i do raspisivanja izbora, a i da će on biti naš kandidat i da njegova pobjeda će biti neupitna na izborima koje će biti nekad u januaru ili februaru mjesecu. Zoran Stevanović se na funkciji načelnika opštine, odnosno kasnije gradonačelnika Zvornika, nalazio 15 godina, odnosno od februara 2007. godine.